Prije par dana sam postavila vašoj oponentici, gospođi Grabar-Kitarović, 10 lakih pitanja koje sam poslala preko svog Facebooka i za koje ima vremena i imala je vremena da je odgovori. Do danas nisam dobila odgovor na niti jedno pitanje, osim od tih 10 na samo jedno, ali nažalost ne od nje, nego od gospođe Kosor, koja je potvrdila da pitanje broj 9 za onih koji su čitali, u kojeg je pitam da mi opiše okolnosti s kojih je otišla iz veleposlanstva u Washingtonu i potvrdi da li je točno da vlada u Zagrebu nije znala da ona kao veleposlanica plaćena od hrvatskih poreznih obveznika tamo sjedi, da zapravo nije obavijestila vladu u Zagrebu kad je pregovarala s NATO-om. O tom potom, dobila sam jako puno napada, optužbi da radim za vas, optužbi da radim za vašeg oponenta. To bi samo pohvalno bilo. I večera sam odlučila, gospodine predsjedniče, napraviti sljedeće. Sad ću vam postaviti jedno pitanje, a večeras ću na svom Facebook profilu objaviti ostatak 9 pitanja, koja neće biti lagana kao gospođi Kitarović, bit će jako teška. Moje pitanje vama je, koji bi volila da, evo, večeras prisutni vide, a oni koji neće neka pročitaju na mom Facebook profilu negdje do ponoći. A to je, optužuju vas vaši oponenti i stvara se utisak da ste prečesto u svom mandatu, da ste se sastajali sa predstavnicima, premijerima i predsjednicima zemalja u regiji, a premalo sa predsjednicima i premijerima zemalja izvan regije. Stvara se dojam koji u medijima i vaši oponenti provlače i uistinu bih htjela čuti vaš dojam zašto je to tako, da li je to tako i recite nam s kojim ste se predsjednicima i premijerima izvan regije sastajali i zašto vam je ta regija uopće fokus. I hvala vam unaprijed. Pošto vaša protukandidatkinja nije ni nakon 72 sata odgovorila ništa osim napada, pa evo čak malo prije čujem i članove moje obitelji uključuje u te napade, ja evo kažem za 48 sati bit ću zadovoljna ako dobijem odgovor. Jel možemo za 48 ću valjda stići? Dobro. Dakle, kao prvo, ja odgovaram i na teška pitanja. I zato ako odgovarate na pitanja, ona možda i prestaju biti teška. Kada je riječ o regiji, da, ima nekih medija opskurnih koji kažu da sam nacionalni izdajnik i da sam špijun britanski, ne znam čiji sve, i da zato kroz tu zavjeru ostvarujem nečije tuđe interese. Čak je taj isti portal objavio i da sam vražiji izaslanik i da vražbinama promoviram Sotonu. Ali vratimo se ozbiljnim temama. Vaše pitanje je zaista ozbiljno pitanje. Kada sam se natjecao za prvi mandat, a i kasnije kada sam izabran, kada sam govorio o tome kako vidim hrvatsku poziciju u međunarodnoj zajednici, što su nam prioriteti, jer podsjetit ću, po Ustavu je predsjednik Republike sukreator i suprovoditelj vanjske politike, onda sam rekao, naš cilj broj jedan je ulazak u Europsku uniju. Jesmo li ostvarili taj cilj? Jesmo. U fazi kada smo, i to moram reći, bila je vrlo dobra suradnja s vladom gospođe Kosor, moram reći odlična isto tako suradnja sa odborom gospođe Pusić, današnjom ministricom, sa zastupnicama i zastupnicima u Saboru, jer to je bio opće stranački cilj. Dakle, susreo sam se sa desecima, doslovno sa desecima ministara, premijera, čak i kraljeva i kraljica, objašnjavajući im da je Hrvatska europska zemlja koja je ispunila uvjete. Možemo napraviti statistiku i nadam se da to neće biti veliki problem, da vidimo s koliko sam se ja to europskih čelnika, uključivši i ministre vanjskih poslova i ministre pravosuđa, jer oni su dolazili ovdje vidjeti kako mi stojimo s tom korupcijom o kojoj se puno govorilo, s koliko sam se njih sastao. Nebrojno. Vidjet ćete statistiku. Ali moja druga zadaća koju sam sebi i Hrvatskoj stavio je poboljšanje odnosa u regiji. Zašto? Ne zato što, evo, neki optužuju, želim stvoriti novu Jugoslaviju. Moram reći, ne znam nikoga ko želi stvoriti Jugoslaviju. Doslovno nikoga. Nego zato što je
Stabilizacija regije i naše dobro pozicioniranje u regiji naš vrhunski nacionalni interes. Zašto je naš vrhunski nacionalni interes? Prvo, to je pitanje sigurnosti. Više vrijedi dobar susjed nego najviši zid kojim se gradimo. I želio sam i želim i dalje da sa svim našim susjedima imamo dobre odnose. Zašto? Jer nam to jamči mir, naš mir i stabilnost. Danas sasvim sigurno nema teorije da bi nas neki od susjeda napao. Mi smo ekonomski puno jači od svih susjeda, članica smo NATO saveza, dakle nema te vrste opasnosti. Ali ako mislite da naša sigurnost nije na iskušenjima, onda se jako varate. Pogledajte druge vrste ugroza. Terorizam, trgovina oružjem, drogom, trgovina bijelim robljem, nasilni organizirani kriminal. Kraj svih tih ugroza, upravo zato jer smo dobro surađivali i sa susjedima. Hrvatska je ovih 5 godina moga mandata bila sigurna zemlja. Evo, jučer mi je jedan od stranaca rekao, gle, ali ja sam sretan, ja Zagrebom mogu hodati usred noći bez straha. I to je vrijednost, ta sigurnost je vrijednost koja nam omogućava, ako baš hoćete, i turističku sezonu, i goste, i suradnju, i gospodarske uspjehe. Nadalje, nama je susjedstvo važno i radi gospodarskih interesa. Ako pogledate rezultate, pa to je jedini ili skoro jedino mjesto na svijetu s kojim mi imamo suficit. Pa zar bi se neko toga odrekao? To su zemlje Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora nešto manje, Kosovo, gdje ili smo ostvarili sjajnu poziciju na tržištu, relativno naravno, jer inače naše gospodarstvo nije briljantno. Ako tamo nismo, ako smo igdje ostvarili uspjeh, onda je to tamo. Sve je više ulagača iz Hrvatske u susjedne zemlje. Sve je veći naš ekonomski interes i nakon toga neko bi da se ne bavimo regijom. Pa taj neko je neodgovoran. I konačno imamo i puno drugih interesa. Repovi iz rata, njih treba razriješiti. Najvažniju stvar koju imamo riješiti sa susjedima u političkom i moralnom smislu su nestali. Za vrijeme mog mandata je osjetno smanjen broj nestalih osoba, između ostalog i zato jer smo otvorili procese suradnje sa Srbijom. Danas, umjesto da se gledamo preko nišana, danas sa svim zemljama, uključivši Srbiju, imamo i zajedničke vojne vježbe. Pa zar to nije doprinos sigurnosti? Ima prijepora, da. Evo, vidjeli ste eksces poput ovog Šešeljevog happeninga na koji vlada u Srbiji nije reagirala kako je trebala. I točno je, u toj našoj uzlaznoj liniji nije uvijek ravna ta linija. Neki put se, evo, kao i vezano za Šešelja, malo napravi jedan pomak nazad, unazad. Ali globalno govoreći, naši su odnosi sve bolji. I to tako treba ostati jer je to naš interes. Moramo riješiti pitanje mirovina, izbjeglica, obnove objekata, bivše savezne imovine, nešto uzim, otetog blaga za vrijeme rata iz Hrvatske, odgovornosti za ratne zločine. I ako neko misli da je moguće ta prevažna pitanja, uključivši i granična pitanja, razriješiti, a da ne surađujete sa susjedima, onda taj, blago rečeno, nema pojma o politici, a posebno ne o vanjskoj politici. Zato se ja i jesam sastajao sa susjedima. Evo, sad sam došao i sastao sam se sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodinom Čovićem. Kako neko može ići u kampanju večer prije moja oponentica koja me kritizira radi toga, bila u kampanji u regiji, u susjedstvu, a sutra govori da ne želi, da ne treba surađivati sa susjedima? Da li je regija važna samo kad trebamo uzeti glas naših državljana iz susjednih zemalja, ili je regija važna i da zaštitimo naše manjine, naš konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini i da uspostavimo sve te dobre odnose koji su nama na korist? I zato, evo, hvala vam na pitanju. Ja ću i dalje i u drugom mandatu nastaviti europsku politiku, ali ću isto tako nastaviti i regionalnu politiku jer je ona prevažna za Hrvatsku. Pitali ste još i o izvan regionalnim političarima koje sam susreo. Susreo sam, evo krenut ću od netipičnog državnika, papu sam susreo 5 puta. 2 puta bivšeg papu, 3 puta sadašnjeg papu. Susreo sam više puta, a posebno je bio važan susret u Varšavi, predsjednika Obamu.
Susreo sam, istina na neslužbenom sastanku, kad je on bio još predsjednika Kine, gospodina Xi. Susreo sam japanskog princa i princezu, susreo sam nekoliko okrunjenih glava zapadne Europe, uključivši britansku kraljicu. Susreo sam gospođu Merkel nekoliko puta, doveo u Dubrovnik. Susreo sam premijera Ujedinjenog kraljevstva, susreo sam češkog predsjednika, slovačkog predsjednika, njemačkog predsjednika, francuskog predsjednika. Zajedno smo otvorili tjedan hrvatske kulture, odnosno mjesec, festival hrvatske kulture u Parizu. Susreo sam, ne znam koga nisam susreo, prije bi se moram se ozbiljno zamisliti koga nisam susreo od evropskih čelnika, da bi odgovorio evo na ovo pitanje kojim vi meni zapravo pomažete da raskrinkam jednu politiku koja je štetna i pogrešna za Hrvatsku. Hvala lijepo.